Ekipo, dobrodošli u novi tutorial. U ovom tutorialu pričat ćemo o tome koliko se isplati popravljati tehniku. Pa evo, za ovaj primjer ću uzeti jednostavno kompjutersku opremu ili periferiju, što već, mada ću i nešto drugo. Evo, kao prvo uzmemo za primjer pisače. Recimo evo, to je pisač HP multifunkcijski, bilo koji, nema veze, sad ne igra ulogu koji god da izaberem. Recimo ovaj košta 400 kuna, to je oko 50 eura, nešto više. I recimo to je standardan pisač, ovaj ide na tintu, evo vidite koja tu je tinta. Recimo da se taj pisač pokvari, što napraviti? Evo ima jamstvo 12 mjeseci. Vi jednostavno, dok je on pod jamstvom, ste osigurani od svih problema. A kad mu istekne jamstvo, vi apsolutno sve morate platiti. Jednostavno, to vam je tako. I što je najčešće je to da se cijena popravka kvara kreće više nego što sam vrijedi pisač, tako da je u većini slučajeva jedno rješenje kupovina novog pisača. Prema tome nema jednostavno popravka. Jedini popravak je kupovina novog proizvoda. To je što se pisača tiče, mada je to isto i na području recimo prenosnih računala. Evo recimo ovaj laptop košta 2090 kuna, a mogu se kladiti recimo da mu ode matrična ploča, da će barem matrična ploča doći pola njegove cijene i pitanje je nakon koliko vremena će se pojaviti isti kvar. Zato vam je moj savjet da tehniku kupujete sa što većom garancijom ili jamstvom, jer ste jednostavno više osigurani. I jednostavno nemojte gledati na minimalne cijene, jer ćete u većini slučajeva naletiti na loše proizvode. Kažem, ne mora značiti, ali u većini slučajeva je. Pa što možemo zaključiti? Jednostavno, dok je tehnika u jamstvenom roku, isplati se popravljati jednostavno zbog toga što ne plaćate ništa. Kad prođe jamstvo, jednostavno u vrlo malom broju slučajeva se isplati popravljati, jer sama cijena popravka dođe više nego što taj proizvod košta. I ukratko, to je bilo to što se tiče isplativosti i popravljanja tehnike. Vidimo se u sljedećim klipovima. Taj kanal inače radi i kompjuterske buildove i ostale stvari. Između toga sam posjedujem ovaj tu procesor, pa sam odlučio pričati malo o tome što znači ta oznaka K. Jednostavno vi kad pogledate